Hvala Isuse i Marija. Za sve one koji žele duhovno da rastu, predstavit ćemo tekst Stepenice savršenstva Walter Hilton, Scala Perfectionis. Ja sam Boro Gavran, svećenik Bečke nadbiskupije. Walter Hilton, 1330. i 1396. živio je kao pustinjak u Nottinghamshire u Engleskoj, a konačno se pridružio Augustinskom Turgartonovom prioriju 1383. godine. Branitelj je iskustvene teologije. Pokušava svojim glavnim dijelom Stepenice savršenstva odgovoriti na pastoralnu situaciju svog vremena i udovoljiti čežnji za produbljivanjem vjere među pretežno laičkim čitateljima. On pokazuje kako preobraženjem u vjeri počinje pročišćavanje i ozdravljenje krive slike Boga, ali i napredovanje kroz dosljednu vjersku praksu. Ovdje detaljno govori o ovom pitanju, discretio spiritum. Koliko je opasno za ljude na početku svog obraćenja Bogu kad napuste zajedničku molitvu crkve i prepuste se kontemplaciji. Stoga ćete vidjeti bezumno ponašanje određenih ljudi čim osjete malo duhovne utjehe i spoznaje, a posebno onih koji nisu još učvršćeni u vjeri. Ako ih ima, na početku obraćenja ili neposredno nakon toga, uskoro odustaju od verbalne molitve i drugih vježbi kako bi se u potpunosti posvetili kontemplaciji. Jer često u miru svog razmatranja zamišljaju duhovne stvari i razmišljaju o njima i slijedeći samo svoje osjetilne senzacije, jer im još uvijek nedostaje potrebna milost. Pa često preopterećuju svoja osjetila zbog nedostatka dara razlikovanja, tako izgube svoju fizičku snagu i onda upadaju u maštu i posebna umišljanja i na taj način suzdržavaju milost koju im Bog pruža. Uzrok svemu tome je tajni ponos i pretjerano samopouzdanje. Čim osjete malo milosti, oni misle da je to tako važno, toliko izvanredno, da padaju u vlastitu tamu i tako odustaju od milosti. Kad bi znali koliko je to iskustvo malo u usporedbi s onim što im Bog daje ili je u stanju pružiti, sramili bi se razgovarati o tome, osim ako nisu bili u velikoj potrebi. Prorok David govori o ovoj vrsti usmene molitve u Psaltiru 142,2 ovako. David govori kako bi ohrabrio druge da se mole i srcem i ustima i kaže: iz svega glasa vapijem Jahvi, iz svega glasa Jahvu zaklinjem. Kako razlikovati zavedeni sjaj koji lažni prijatelj donosi od istinske svjetlosti koja dolazi od Isusa i po kojim se znakovima to događa? Sad pazite na vraga koji udara u podne, koji pred sobom lažno donosi svjetlost iz Jeruzalema. Đavao vidi da naš gospodin Isus, one koji ljube istinu i njima daje da vide njegovo svjetlo. Kako bi zbunio nepažljive, pokazuje im lažnu svjetlost ispod pokrivača stvarne svjetlosti i zbunjuje ih. Kako sada mogu razlikovati svjetlo istine koja sjaji od Boga i svjetlo koje je predočio neprijatelj? Tako sam uzeo za primjer nebeski svod. Ponekad se na nebu pokaže svjetlost i čini se da je od sunca, ali nije. No kad se stvarno sunce pojavi, ono se može razlikovati između sljedećeg. Lažno sunce se pokazuje samo između dva crna kišna oblaka, a budući da je sunce blizu, iz oblaka zasija svjetlo koje daje svjetlost lažnog sunca. S druge strane, pravo sunce sve jasno vidi na nebu čistom od oblaka ili uglavnom bez crnih oblaka. Natragna stvar. Neki se ljudi očito odriču ljubavi prema svijetu i žele dosegnuti Božju ljubav i svjetlo, ali ne žele proći kroz tamu. Oni zapravo ne žele ponizno upoznati sebe, što su bili prije ili što su još uvijek u grijehu ili kako po vlastitoj bijedi ništa nisu u usporedbi bez Boga. Oni nisu revni ući u sebe, ostaviti sve ostalo i ubiti sve zle grešne osjećaje koje se pojavljuju u njihovim srcima,
kao što su ponos, zavist, bijes i drugi grijesi, kao što su radili pobožni ljudi i sveci, oni neprestanu čeznu za Isusom u molitvi, razmatraju u tišini kao i drugim tjelesnim i duhovnim vježbama. Ubrzo nakon što su se odrekli svijeta, negdje izvana i prema svom ugledu, smatraju se svetim i sposobni razumjeti evanđelje i sveto pismo, posebno onda kada doslovno ispunjavaju Božje zapovjedi i čuvaju se od tjelesnoga grijeha. Tada odluče potpuno ljubiti Boga i zato odmah žele propovijedati i poučavati sve ljude, kao da su zahvaljujući posebnom daru Duha Svetoga primili milost razuma i savršene ljubavi. Ohrabruju se još više jer misle da su ponekad dobili visoka prosvjetljenja bez puno truda sa svoje strane, a očito i puno ljubavi da propovijedaju istinu i pravdu ljudima, misleći da je sve to milost Božja koja im je dana više nego drugima blagoslovljenom svjetlošću. Pa ipak, kad bi se željeli ispravno osvrnuti oko sebe, vidjeli bi da ovo svjetlo i ovaj sjaj koji osjećaju ne dolaze od stvarnog sunca, od našeg gospodina Isusa, nego iz podneblja, to jest od vraga koji pred sobom emitira svjetlost koja odgovara lažnom suncu. Možete ga otkriti gore navedenim primjerom, da svjetlost zli pokazuje zamračenoj duši između dva crna kišna oblaka. Gornji oblak je uobraženost i ponos. Donji oblak je omalovažavanje i ponižavanje drugih. Tako svako svjetlo koje može ovako zasjati nije svjetlo milosrđa koje daje Duh Sveti. Sve dok osoba pokazuje zamračenost, ponos i oholost prema bližnjima, i to onda čak i kada je ta spoznaja istinita, ali dolazi do zla ako se iznenada zaustavi. To dolazi od zla. Te ako su rezultati proučavanja iz vlastitog znanja ljudi. Dakle, može se vidjeti kako ovo lažno svjetlo nije stvarno sunčevo svjetlo. Oni koji imaju takve uvide ispunjeni su duhovnim ponosom, ali oni to ne vide, jer su toliko zaslijepljeni ovom prividnom svjetlošću. Ponos njihovih srca gnuša ih na zapovjedi Svete Crkve za potpunu poniznost prema evanđelju i ispunjavanju Božijih zakona. Oni misle da je slijed vlastite volje sloboda duha. Zato počinju kišiti vode iz crnih oblaka krivovjerja, hereza, jer propovjedi koje oni svima govori odjekuju klevetom i svađama, nemirom, neprihvaćanjem ljudi. Ali oni ipak tvrdi da je sve to iz ljubavi i revnosti za pravdu. Ali to nije istina, jer apostol Jakovu 3.16 kaže: jer gdje je zavist i sebičnost, ondje je javni nered i svaka vrsta zla djela. Ta naime, mudrost ne dolazi od ozgor, već je ona zemaljska, ljudska, đavolska. Tako se može razlikovati prividno svjetlo od stvarnog po ovim znakovima. Po ponosu, bahatosti, nesmotrenosti, nevoljnosti, kleveti i sličnim grijesima. Pravo sunce se pokazuje duši kroz poseban sjaj da bi joj donijelo svjetlo istine ili savršenu ljubav. Ako nebo nije prvo očišćeno i oslobođeno od oblaka, dakle ako savjest koja je u tami nije pročišćena vatrom goruće čežnje za Isusom, koja proždire i sagorijeva sve zle emocije ponosa, samoispitivanja, bijesa, zavisti i svih drugih grijeha u duši, kao što prorok kaže u psalmu 97.3. Oganj ide pred njim i sažiže okolo dušmane njegove, to jest čežnja za ljubavlju u čovjekovoj duši trebala bi prethoditi Isusu i uništiti sve njegove neprijatelje, naime, razoriti sve grijehe. Ako duša kao prvo zbog straha nije odustala od pretjerivanja, ona neće biti dobro ispitana i spaljena u ovoj vatri čežnje. Iznad svega,
kroz dugotrajno čišćenje i pročišćavanje duhovne prljavštine i pobožnu molitvu druge duhovne vježbe, tako da nije u stanju podnijeti sjaj duhovnog svjetla, niti primiti dragocjeni napitak savršene ljubavi prema Isusu. Tek kad je tako profinjena i oplemenjena vatrom, može dobiti i primiti milosno svjetlo pravog sunca. Tako stoji u Svetom pismu Maleahi 4.2, to jest 3.20. A vama, koji smjerno častite moje ime, ogranut će sunce pravde, istinito sunce pravde, to jest naš gospodin Isus, koja ga se bojite, on u vama zasjat će. Dakle, ako duše koje sebe smatraju poniznima, nižim od drugih, poznaju vlastitu bijedu i pokoravaju se Bogu, ne oslanjaju se ni na svoje vlastito biće, već u stalnom pokoravanju prema njemu ostaju, jer to je potpuna poniznost. Takvima će pravo sunce izdići i osvjetliti njihov um u spoznaj istine i njihovim naporima da svjetle gorućom ljubavlju, tada će i gorjeti i svjetliti. U snazi nebeskog sunca goreće u savršenoj ljubavi u spoznaj Boga i u duhovnim stvarima oni će zasjati, jer sada su promijenjeni u ispunjenju. Zato mislim da netko tko ne želi biti prevaren, bilo bi dobro da se povuče i sakrije u ovoj tami, osobito ako se bave s drugima. Kao što rekoh, da zaboravi cijeli svijet, ako može i da slijedi Isusa sa stalnom željom, da se uzdiže u molitvama i svojim osjetilima. Jer sam uvjeren da svjetlost koja dolazi poslije ove tame bit će sigurno istinito, da je to sjaj od grada Jeruzalema. Od pravog sunca do duše koja se bori u tami, traži svjetlo koja bi joj pokazalo put i bilo utjeha u naporima. Jer očekujem da nakon istinske tame koja joj je prethodila, nikada neće više postojati lažno svjetlo, ako je čovjek istinski i potpuno spreman odreći se ljubavi prema svijetu i ponizno u milosti doći do osjećaja i spoznaje sebe, tada će ga neće prevariti ni jedno krivovjerje ili hereza ili zablude, jer svi oni ulaze kroz vrata ponosa. Ako se ona zaključaju, onda takvi njima slični neće ostati u duši, i ako takvi priđu i ponude se, neće biti primljeni, jer ponizna duša koja je osjetila milost u toj tami uistinu uči da sve ove ponude dolaze od neprijatelja.